Iz molitva vidimo da je presveta Bogorodica veća od ahilskih činova, da je uzvišenija od svih jer je rodila spasitelja. Bogorodica je spasiteljka i mnogo čuda se preko svete Bogorodice dogodilo, a posebno preko njenih ikona, kao što je i ova ovdje u Savinskom manastiru nazvana u narodu Savinska Bogorodica. Presveta Bogorodica, iz svetih molitama vidimo da je veća od anđelskih činova, da je uzvišenija, da je dostojnija od svih, jer je rodila spasitelja svijeta. I ona presveta Bogomajka, Bogorodica, kada je osjećala pred svetim apostolima završetak svoj ovozemaljskog života, onda kažu sveti oci da se ona obraćala sinu svome, moleći ga da je zaštiti i sačuva njenu dušu, da ne vidi kneza zla. Postoji nekoliko praznika koji su posvećeni velikoj Bogorodici. Ti praznici narodnim jezikom se nazivaju bogorodični praznici, a potom imamo i velike gospodnje praznike i svetiteljske praznike. Presveta Bogorodica je na mnogo mjesta činila čuda. Ona ne samo da je zaštitnica Svete Gore, monaha, uzdanica, kako se kaže u crkvenim pjesmama, zaštitnica palih, nego je i spasiteljka. I mnoga čuda se preko Svete Bogorodice, a posebno preko njenih svetih ikona, kao što je i ova ovdje ikona u ovome svetome manastiru, nazvana u narodu Savinska Bogorodica. A potom ima i Lepavinska Bogorodica. Ima Bogorodica Svetogorska Trojeručica. Sve te Bogorodice narod je nazvao po čudima koje su se dešavale u tim svetinjama kraj tih ikona. Ne klanjamo se materijalu ni predmetu, već svetoj Bogorodici. Neka se sve majke ugledaju na presvetu Bogorodicu, kao što ona voli svoju djecu, svog sina, kao što voli i štiti cijelo čovečanstvo, bez obzira gdje se nalazili, kojoj naciji pripadali, kojoj vjeri, jer presveta Bogorodica je puna ljubavi i vjere. Po završetku liturgije prisutnim vjernicima obratio se iguman Savinski Makarije, koji je istakao da smo svi prizvani da budemo djeca Božja, te da se ugledamo na naše svete.